pa skoro bih rekao katastrofalne za tržište plina u Hrvatskoj, tako da to nije opcija. Ja ću vas podsjetiti da Gradska plinara Zagreb opskrbljuje plinom 60% kućanstava u Hrvatskoj. Tako da, s obzirom na ugovor koji imamo sa dobavljačima plina, koji je dosta povoljan s obzirom na ove cijene koje su otišle u nebo u zadnje vrijeme, to bi bilo dosta loše za cijelu Hrvatsku. Tako da, u tom smislu, evo danas sam razgovarao sa ministrom gospodarstva na tu temu, to je jedna situacija koja je bila potpuno nepredvidljiva, to jest nije predviđena, bila regulacijom kako je sada na snazi, da će se dogoditi da tvrtke privatne, primjerice neke koje su po takozvanim tržišnim cijenama nudili opskrbu plinom građanima, sad govorimo isključivo o kategoriji kućanstva, znate da je tu regulirana drugačije nego što za poslovne korisnike, odnosno za poduzeća, nije bilo očekivano da će se dogoditi da te tvrtke prvo kad se stabilizirala cijena plina ponude po jeftinijim cijenama građanima, a onda sad kad su cijene za njih dobave plina otišle gore, odjednom kažu mi to nećemo raditi. To nitko nije predvidio i to sad stvara veliki problem za GPZO. Ja ću podsjetiti. GPZO je imao prošle godine gubitak u plinskoj godini od oko 400 milijuna kuna zbog štetnih ugovora koje je bivša uprava GPZO-a potpisala sa dobavljačima plina. Još jednom da razjasnimo, GPZO ne proizvodi plin, GPZO preprodaje plin. Znači, nabavlja plin od dobavljača i prodaje ga kupcima, što građanima, kategorije kućanstava, što poslovnim korisnicima. Za poslovne korisnike je nastao tada problem, sada je problem za kućanstva. Tada je nastao za poslovne korisnike zato što se dogovorila cijena koja je bila za poslovne korisnike fiksna, a kupovalo se, jer GPZO je tada kupovao plin od dobavljača po varijabilnoj cijeni, kladeći se da će cijene ići dole. Međutim, cijene ne da nisu išle dole, nego su otišle u nebo. Ovu plinsku godinu se traže kao prvo da plaćaju plin po varijabilnoj cijeni, to je po istoj cijeni po kojoj GPZO plaća plin dobavljačima, jer inače bi nastao novi gubitak koji smo jedva apsorbirali u prošloj godini. To je bilo neodgovorno kada bi bilo kako drugačije postupili. I s treće strane traži jamstva, to je zadužnicu, u smislu kašnjenja u plaćanju. Jer nelikvidnost GPZO-a automatski znači nelikvidnost prema dobavljačima i automatski znači ovrhu, odnosno aktiviranje zadužnica prema GPZO-a strane dobavljača plina, a time onda dovodi GPZO u potencijalni stečaj. A to onda ima posljedice ne samo više za poslovne korisnike, nego za 60% kućanstva u Hrvatskoj koji se grije po plinu.